Liste imaju u svih 10 mjesnih odbora i nadaju se da će opet u svima biti na vlasti. Ako želimo kontinuitet i nastaviti ono što su napravili, a ljestvice su jako visoko podigli, upravo su naši ljudi, znači snaga koja će nastaviti rad u svim mjesnim odborima. Uglavnom su to mladi ljudi, a na listama su se našli kandidati iz raznih društvenih segmenata. Ima i predstavnika manjina, nezavisnih, a u 4 mjesna odbora su i članovi Hrvatske stranke umirovljenika, IDS-ovi koalicijski partneri na ovim izborima. Naši ljudi, naši kandidati ne mogu dati toliko po mjesnim odborima koliko mogu dati ovi mlađi ljudi iz IDS-a, ali potpora će biti svakako. Za svaki je mjesni odbor već planirano na čemu se najviše namjerava raditi. U gradskim će naseljima to biti plinifikacija svih naselja, izgradnju novih parkirnih mjesta, postavljanje novih eko otoka, jer danas smo svi posvećeni ekologiji, poticati ukoliko u našim ingerenciji mogućnostima obrtništvo i suradnju sa velikim tvrtkama kako bi pomogli socijalno osjetljivim skupinama unutar mjesnog odbora. U prigradskim mjesnim odborima najviše treba raditi na komunalnoj infrastrukturi. Znači, moramo omogućiti asfalt do svake kuće, moramo omogućiti javnu rasvjetu do svake kuće, moramo priključiti naše građane na kanalizaciju, moramo nastaviti sa uređenjem i izgradnjom novih igrališta, ali moramo raditi i na podizanju društvenog standarda. Programi rada za svaki su se mjesni odbor radili prema potrebama i željama građana, ali i u skladu s planiranim gradskim investicijama. Sve se može pročitati na tiskanim lecima.